on je očito bio namijenjen za neke krajeve koji su ovdje na istočnoj ili sjevernoj obali. On je prešao na Trisalonu i Jazer i mnoge druge važne gradove, vratno ne išao je sjever. Što dolazi u obzir? Naravno dolazi u obzir veliki gradovi kao što su Aquileja, da su Italiji prefjeste, da su Italiji Mark, Pula, Antička Pola, ali po ovome ipak najvjerojatnije da je riječ o demokratičnoj destinaciji i na prijome. Uopće ne vidim je, aha, vidim. Pa gledaj kroz okno. Hm? A što je to, mama?